Kako je moguće da na Tulumu, na svadbi, u klubu, u jednom trenutku baš svi znaju riječi pjesme? Ne znamo ni mi, ali možda znamo i gost Saša Lošić, Loša, frontman Plavog orkestra. Dobro večer, dobrodošli u direkt. Dobro večer, hvala na ovako lijepom uvodu. Moram reći da, s obzirom da sam zadnji put bio u live nastupu, upravo u vašoj emisiji... Ne mogu to vjerovati, to je bilo prije sedam godine. Skoro sedam godina je prošlo. Znači, sedam godina nigdje niste bili... Pa ne bi, se, ne bi mogao reći sasvim da tvrdim, ali sasvim sigurno u Hrvatskoj sam bio zadnji put u vašoj emisiji. I ovaj... Ne bi mogao reći da sada nemam ovaj tremu. Pa sve jedno, jako je lijepo da ste došli. Hvala. Cijenim da, da, da volite doći u direkt. Moram vam reći, Saša, pripremajući se za ovaj razgovor, odlučila sam malo slušati plavi orkestar i onda kad su pjesme krenule, samo sam krenula pjevat i ja sam isto jedna od tih ljudi koji zna sve riječi. Kao što vi kažete na to da je tako i 40 godina kasnije? Svi znaju sve. Pa to, to, se, dešava svima koji dođu na naš koncert. Recimo naš prijatelj Oskar Ozdani Stanović je bio na našem zadnjem koncertu u Domu sportova u Zagrebu. I on je ušao poslije koncerta i rekao da je šokiran da zapravo zna svaku pjesmu, što meni stvara određenu vrstu anksioznosti, jer ja nemam tako, takav osjećaj u plavom orkestru kao što ljudi oko nas imaju. Znači, mi smo bili i ostali, kako bi rekao, neki prijatelji iz gimnazije koji su mislili da će svirati u nekim klubovima. Tako smo počeli, kao dio nju primitiv iz pokreta. Mm -hmm. Međutim, dogodilo se nešto što očito ni vi sami niste očekivali, vi ste postali fenomen. Postali smo neka vrsta proširenog tuluma gdje su ljudi htjeli, mi i dan danas sviramo tako zbijedan, zbijeni jedan uz drugoga na, na, na stage. Znači, ništa se nije promijenilo, samo se promijenio ambijent, odnosno veličina dvorane. I, to, I dan danas, kako bih rekao, ljudi govore za nas da smo na neki način razočaravajuće normalni. Što nije, naše najbliži prijatelji kažu to vam nije dobro za show biznis. Ono. Ljudi kad nas upoznaju nekako ostanu kao niste dovoljno zvijezde, niste dovoljno umišljeni, ne gledate dovoljno s visoka ili što? Da, ne širimo mir i oko sebe i nekako ljudi se na neki način na posvjesnom nivou razočaraju. Kao, a dobro, to je... To... Ja vam moram reći da ja sam se ja baš s vama oduševila kad ste bili zadnji put. Jako se dobro sjećam toga prije sedam godina. Zanimljivo je, kad ste već načeli tu temu, vi kad ste izdali prvi album, niste, vi ste išli gledat ko će to kupit. Niste imali pojma da će to izazvat neki efekt. Pa. Mi smo došli prvi put, bili smo, ovaj, išli smo noćnim vlakom, ali pošto nismo imali e, novca da platimo spavača kola, išli, stali smo u onom hodniku, pričali sa majstorom vagon restorana i tako dalje i došli u šest ujutru u Zagreb. Na Britanskom trgu imali smo sastanak sa vlasnicima studija SIM na Zelengaju i da ne bi ispali onako, što kažemo mi u Sarajevu, papci stajali smo na britanskom trgu mislim da smo pojeli neke ćevape i tako dalje i onda došli u devet sati kao odmoreni kao došli smo autom i to je bio početak Jako dobro. Znam da ste ispričali prošli put jednu ludu stvar, a to je da su vam ekskurzije dolazile do kuće vaše u, u Sarajevo, da su dolazili ljudi kao posjetitelji vidjeti vašu kuću. Da, u početku, u u početku su poštari donosili ovaj, po 20 pisama, Aha. po 30, ja sam to redovno odgovarao i tako dalje. Onda su donosili neke vre, vrećice malo veće za, za krumpir, recimo, da bi na kraju ovaj, dolazili sa malim kombijima pošte i onda su razgovarali sa kućnim savjetom i rekli da ovo više nema smisla. U jednom momentu mi smo na nekom, nekim podrumskim prostorijama samo, samo ubacivali te ogromne vreće pisama i tako dalje i tako se to zakrčilo. E, o, znam da ima onaj detalj da je e, popucalo staklo na nami dok ste vi bili unutra. Je li znate što se dogodilo tad? Je li stvarno to bilo? To se srećom je ostalo bez posljedica, samo ovako vidio sam jedan veliki rez na staklu. To je ta fotografija. Ili? Ne, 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 okay. ne, bila su razna potpisivanja, uglavnom e? nije to ta fotografija, ali evo recimo imali smo jedan događaj, ma iskreno to je prošlo kao san. Ja se samo sjećam nekih detalja, ali evo sjećam se jednog detalja da su nas, da su trčali za nama fanovi i da su ušli u hotel u greškom u sobu predsjednika Međunarodnog monetarnog fonda. I to je bio veliki skandal. Na kraju su nas izbacili svih, od... spavali smo po motelima i tako dalje. A jeste li mogli uopće pobjeć, u to vrijeme nije bilo društvenih mreža, jeste mogli pobjeći od svih tih fanova, popularnosti? Pa to je prvi i zadnji put kad, kad, je, kad, kad smo željeli da budemo netko, da, da, da ostavimo dojam nekih i onda je to kasnije prešlo. Ja sam definitivno postao i svi moji iz benda. Postali ljudi koji se na neki način ne lože, ne, mislim, ne... ne vole ja, javni... Uh, Zato hrubu. i niste 7 godina nigdje bili. Da, i naš, mi smo jedan od najneambicioznijih ovaj bendova u regionu. Naše pauze su 7-10 godina. Kad, kad to postaje rutina, mi nekako, kad to postaje nekako lažno i, i, i rutina, onda nekako prestajemo s turnejama. E, htjela sam vas pjeti smo pričali o ovoj euforiji, a malo prije sam spomenula i Eurosong. E, za, sad smo osjetili to ponovno sa Baby Lazanjom koji je stvarno imao taj efekt. Da, stvarno imao fantastičan jeste, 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 jeste pratili to? Kako vam se činio taj cijeli oko njega? E, pa kako bi rekao, e, širio oko sebe nekakvu normalnost, energiju i... To se tačno osjeti kad, je, kad, je, kad neko postaje superstar, ono. I on je zaista napravio jedan pomak, mm -hmm. zaista, i sa nastupom, i, i ja mislim da ga čeka jedna duga velika karijera, jer, jer naprosto osjetiš vrijednost jednog umjetnika. Svi okolnosti, to je bila Eurovizija, ali on će puniti evropske svjetske dvorane. Razgovarali smo o prošlosti, ali nisam vas samo pozvala na razgovor o prošlosti, nego i o sadašnjosti. Zanima me, sada se okupljate prvi put da. u originalnoj postavi. Jeste. Mi smo 40 godina zasvirali u toj prvoj postavi koja je svirala prvi put u Domu sportova 1985. godine. Pa 86. pa 87. 88. i tako dalje. I to je, vraća nam se naš gitarista Pava. Ako ga se neko sjeća i moj, zvali su ga bili Idol ovog regiona. I iskreno ne znam kako će to biti. Mi ćemo, mi ćemo zapravo prvi put imati taj, prvi koncert ćemo imati u Zagrebu gdje je sve i počelo. To je Arena Valentinovo. Jeste Valentinovo. Prvi put sviramo za Valentinovo i drago mi je da, da će pored ljudi koji su zaljubljeni ovaj, doći ljudi koji jednostavno... Znate kakvi su praznici? Ono, uvijek nešto, ponekad je nekom nešto tužno jer nema s kim otići. Ono. Mislim da je orkestar zapravo to, taj otok gdje mogu i ljudi koji su usamljeni doći na taj koncert. Ne živite više u Sarajevu, živili ste u beču, je li tako? Sad živite u beču ili? Pa živim malo u beču, malo u Ljubljani, malo u Sarajevu, najviše ste... na Hvaru. I, je? Da. A kako, je živio, kako je život u Beću ili dobar život u Beću? Život u Beću, fantastičan Beć je grad koji smo malo pripričali, koji te kupuje iz dana u dan s svojom mirnoćom, a, vodom koja dolazi iz glečera sa zrakom gdje je polucija nula. Mm -hmm. ovaj, Za gdje, gdje, gdje postoji Gdje postoji puno socijalnih programa gdje se ljudi osjećaju građanom svi, dakle svi se osjećaju građanom prvog reda. E, spomenuli smo malo prije Bebila zadnju, pa bi vas htjela pitati je li pratite uopće aktualnu scenu? Je li slušate nešto što je novo i, i što se događa aktualno? Da, ja sam informatički frik, tako da od, od recentnih knjiga do filmova, magazina, isto tako i muzike, ovaj, stalo sam prisutan. Mada ja sam da li je to možda početak starosti. Ovaj, e, sve više volim ovaj, muziku bez teksta. Muziku bez teksta? Da, hoću da kažem, moj, e, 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 m, m, volim instrumentalnu muziku, recentne kompozitore, a i one stare koje sam volio, poput Nina Rote, Sakamotoa i tako dalje. Rekli ste, to je možda simptom starosti, ne želim time me reći da ste star, ali bi vas svejedno pitala, uvijek je bilo je bolje biti pijan nego star. Da. Sad u ovim godinama jeste se približili tek sad znam Šta je bolje? Šta, šta je bolje? Ovaj, tek sad sam shvatio zapravo poant pjesme, ali ta pjesma ima, čak bi se mogao dokumentarac o njoj snimiti, ona ima takav život... Sad ne mogu, prekratko nam je vrijeme, ali recimo evo sad na prvo sjećanje se sjećam kako je e, naš proslavljeni glumac Rade Šerbeđe bio na ručku sa Vorem Bitijem eh. i sa njegovom suprugom Annette Bening i tako u nekom veselom raspoloženju je rekao znaš ti da ima jedna grupa koja pjeva koja ima pjesmu o tebi, kaže on ozbiljno, pa kako ide, možeš mi otpjevati. I onda on otpjeva o biti Beatty, Pia, ima raznih anegdota. A koji je, ko je odgovor? Niste mi dali odgovor. Je li bolje biti pijan ili star ili ne znam? E, da li je bolje biti pijan? nemam ne odgovor. Pitaću vas uh, samo uh, za kraj. Uh, ta pjesma, ja bih rekla da će biti s nama i za sto godina. Jeste li vi toga, rekli ste sad, ima puno anegdota u njoj, ali jeste li svjesni zapravo koliko je, koliko je trag ostavila ta pjesma? To svatko zna. Bez obzira generacije tu nisu važne. Pa ne znam, evo, ja, ja ne znam ni kako nam se ovo sve skupa desilo. Uh, mi smo počeli sa vinilom, Sjećam se u Sarajevskoj u glavnoj ulici u, u knjižar Miroslav Krleža kad je izašla naša ploča. Mi smo bili preko puta Pava ja i gledali hoće li se neko zaustaviti. Onda kad smo otvorili ploču i mirisali taj vinil i razmišljali pa mi smo tu urezani u ovoj ploči. Onda su došle, došle su kasete, onda super moderni CD-ovi koje danas više niko ne koristi. Onda stream. Da. Onda, ne znam, USB. E, hoću da kaže da smo prošli sve. sisteme... A, sisteme, prošli smo sve moguće nosioce zvuke, a nekako bolje biti pija nego starije I dalje živi, tu. Opreživilo je sve. Hvala vam, Saša, što ste bili tu. A, vidimo se onda ponovno za sedam godina i sretno vam na ovom okupljanju. Hvala i vama. Nadam se da ću biti bolji sljedeći put. <laughs> bili ste odlični.